novi je dan, sunce je tu, spremna za put po dvorištu. Obrati pažnju. Muzička emisija koja vam donosi pozitivnu energiju i zvuk grupe Krug. Obratite pažnju kako zvuče autorske pjesme, obrade svjetskih regionalnih hitova, kao i izvorne crnogorske muzike. Ono što otkrije. Srijeda u 20 sati 45 minuta na drugom programu.